Na početku dozvolite mi prije nego predstavimo rješenje, to jest smjer rješenja, nekoliko riječi o onome što je generalni okvir, kako su to napravile neke puno uspješnije danas evropske zemlje. Primjerice, još prije 20 godina Francuska je shvatila da nema temeljem znanstvenih istraživanja ubrzanog razvoja djeteta i boljih rezultata na testu ako ta djeca ne prođu kroz razvijanje socijalnih vještina u predškolskom odgoju. Tako su se odlučili za jedan model koji otprilike znači svako dijete u vrtić, koji je da su do sada rezultirao time da 99% francuske djece ide u vrtiće. Hrvatska je, kao što smo to mogli čuti iz izlaganja naše kolegice Romane Nikolić, na evropskom dnu. Dakle, mi imamo 56% djece uključeno u vrtiće. Nije problem Zagreb, nije problem Rijeka, nije problem Split, nisu problem urbani dijelovi Hrvatske, problem su, nažalost, ruralni dijelovi Hrvatske, gdje djeca i onako nemaju jednaku priliku za pristup uspjehu. I ono što je u zadnjih nekoliko godina poboljšala, možemo otvoreno reći, mjera 742 koja se koristila iz Europske unije, a to je opremanje vrtića, to je da je u mnogim dijelovima Hrvatske, u poselima, po jednostavno općinama koje su manje, koje su ruralnije, omogućila da se vrtići opreme i da se izgrade. No ono što je sad jasno iz ove perspektive, da to nije dovoljno i da nam je potrebno ujednačavanje standarda. Zašto to govorim? Zato jer u ovom trenutku sva djeca u Hrvatskoj ne mogu ići u vrtić. To je prva stvar. Druga stvar, roditelji u Hrvatskoj plaćaju različitu cijenu vrtića. Neki plaćaju 600 kuna, neki plaćaju 400 kuna, dok u gradu Zagrebu roditelji koji su primorani jednostavno ići u privatni vrtić, zato jer svoju djecu ne mogu upisati u gradski, plaćaju od ove godine 2200 kuna. To jednostavno nije fair, nije pravedno i to je diskriminacijski i prema djeci i prema roditeljima koji nemaju jednake plaće. Ja ću samo reći da smo mi kao socijaldemokrati u gradu Zagrebu prije nekoliko mjeseci, prije nego što će krenuti vrtićka sezona, predložili povećanje subvencije privatnim vrtićima. Iz jednog jednostavnog razloga. Ove godine neupisane djece u gradske vrtiće ostalo otprilike 2500. Od tih 2500 djece, njihovi roditelji, 1500 njih su upisali u privatne vrtiće. To znači da su oni platili privatnim vrtićima dosadašnji iznos mjesečni koji se popeo zbog troškova inflacije sa 1600 na 2200 kuna. Zato smo mi kao socijaldemokrati predložili upravo mjeru koja bi temeljem odluke gradske skupštine trebala dignuti subvenciju privatnim vrtićima jednostavno kako bi roditelji plaćali isti iznos koji su plaćali prije. Nažalost, gradonačelnik grada Zagreba se oglušio na to kao što se oglušio na mnoge druge stvari, kao što je, na primjer, se oglušio i na onu mjeru da će povećati vrtičke kapacitete temeljem prenamjene prostora mjesne samouprave. Pitam se gdje je nestala ta ideja? Jesu li se povećali vrtički kapaciteti? Odgovor je, nažalost, nisu. Znači, niti jedan prostor mjesne samouprave nije prenamjen za vrtić, a da ne govorim o tragičnoj priči dječjeg vrtića Pčelica u Dubravi, koji ste sigurno mogli čitati, gdje jednostavno u prostoru dječjeg vrtića se iznajmljuje stan. Toliko o jednakim uvjetima u vrtiću. To je ono što je porazno, to je ono što je tragično i to je ono za što, nažalost, nema sluha ni od strane gradske vlasti, ali ni previše od strane državne vlasti. I zato mi kao socijaldemokrati imamo rješenje. Prije no što to kažem, Romana je spomenula dvije ključne stvari. Jedna je da u sustavu fali 5000 odgojitelja, a druga je da je oko 5000 djece jednostavno koji mogu ići u vrtić, znači koji mogu ići u vrtić, s tim da govorimo o tome da 40% djece uopće ne može ići u vrtić, jednostavno zato jer u njihovim sredinama nema vrtića. Dakle, od one djece koja mogu ići u vrtić, 5000 djece ostaje neupisano. Sljedeće godine u 9. mjesecu u potpunosti ističe mjera roditelj odgajatelj. Djece u tom sustavu je 5400, 5500 djece u tom sustavu. Otprilike to će stvoriti pritisak na zagrebačke gradske vrtiće, zato jer ta djeca imaju prioritet, kao što su im rekli u gradskoj upravi, u upise u te vrtiće. I sad zamislite, ako je ove godine bilo 2500 djece neupisano u gradske vrtiće, sljedeće godine se tom pridruži još 5000 djece neupisano u gradske vrtiće. To je 7500 djece koje ne mogu konkurirati u gradskim vrtićima, koje će se probati upisati u privatne vrtiće, samo ni privatnih vrtića nema dovoljno. Da ne kažem da će to stvoriti takav val na cijeni, na strani potražnje, da će cijena privatnih vrtića narasti, to znači da grad Zagreb u ovom konkretnom slučaju apsolutno ne radi ništa da spriječi taj udar i zaštiti tu djecu.
Kao što smo sve najavljivali prije, mi iz Kluba Socijaldemokrata, tako vam ja najavljujem da nas čeka jedno izuzetno teško razdoblje u 9. mjesecu sljedeće godine, baš kad su vrtići u pitanju, i zato se na vrijeme želimo pripremiti i ponuditi rješenja za to, jer očito ne postoji sluh niti iz gradske uprave, niti iz vlade da se to riješi. Zašto to govorim? Zato jer zamislite da imate 5000 neupisane djece u vrtiću. To je strašno. To je 5000 obitelji koji jednostavno moraju brinuti o svojoj djeci na način da traže alternativne metode, znači brige za djecu, da to plaćaju skuplje i da se ne mogu posvetiti svojim dnevnim obvezama. U konačnici izbijate im kruh iz ruku. I zato je izuzetno važno da već danas počnemo razmišljati o tome i ponudimo rješenja. Mi kao Socijaldemokrati ponudili smo rješenja za subvencioniranje vrtića u Zagrebu. To smo već poslali prema gradonačelniku. On se oglušio na to, kao što se oglušio na sve druge stvari. Jasno je da nema nikakve sposobnosti da se ikakva suvisla stvar u gradu Zagrebu provede. To možete vidjeti na sustavu odvoza otpada. Vidjeli ste neki dan kako to izgleda kad se jedan podzemni spremnik koji je sponzoriran od jedne tvrtke za koju se namješta natječaj u gradu Zagrebu prazni. Vidjeli ste to, mogli ste vidjeti taj video. Prema tome, jednostavno, budući da ne postoji sposobnost grada da to riješi, mi ćemo s državne razine ponuditi jedan model koji bi trebao ujednačiti standard u svim hrvatskim vrtićima. Što to znači? To znači da je na razini Hrvatske potrebno donijeti hrvatski ujednačeni standard u predškolskom odgoju. Tri su ključne sastavnice tog standarda. Prva je da svako dijete u Hrvatskoj ima pravo na dostupan vrtić pod jednakom cijenom, odnosno istim uvjetima upisa. To je ono što je nužno. Hrvatska je zemlja koja ima 3,8 miliona stanovnika, svaki danas je sve manje. Ako želite, manji smo i od Madrida, manji smo i od Berlina. Prema tome, ne postoji niti jedan način, niti jedan razlog da u Hrvatskoj neke stvari budu samo po sebi decentralizirane, zato jer je eto to bolje i zato jer se, ne znam, na taj način razvija lokalna samouprava. Ne, to nije bolje, jer kao što ste vidjeli, sva djeca u Hrvatskoj ne mogu upisati vrtić i sva djeca u Hrvatskoj nemaju iste standarde, a roditelji u različitim dijelovima Hrvatske plaćaju različitu cijenu. Dakle, prva stvar je dostupan vrtić pod jednakom cijenom i jednakim uvjetima za svu djecu u Hrvatskoj. Druga stvar hrvatskog ujednačenog standarda u predškolskom odgoju je jednake plaće za odgojitelje. Dakle, svjedoci ste da neki odgojitelji rade na određeno vrijeme, neki rade na neodređeno vrijeme, imaju različite plaće, ne plaćaju se ponekad prekovremeni. Bez ujednačavanja standarda jednakih plaća nema pravednog i poštenog sustava predškolskog odgoja. Treća važna komponenta je ujednačavanje standarda, odnosno opremanja svih hrvatskih vrtića. Ne može se dogoditi da u jednom malom mjestu ili u jednom malom seoskom gradiću u Slavoniji vrtić nema adekvatne uvjete ni za grijanje, da curi u prostorijama vrtića, da su igračke stare, da jednostavno prozori ne funkcioniraju, da se djeca smrzavaju, dok s druge strane neki imaju najmodernije vrtiće. Hrvatska država se mora pobrinuti za to da sva djeca na raspolaganju imaju jednake uvjete u vrtiću. I zato nam je potreban hrvatski ujednačeni standard. I to je nešto s čim želim zaključiti, što će Socijaldemokrati u okviru raspoloživih mehanizama koje država ima na raspolaganju predlagati u narednim tjednima i mjesecima, jer mislimo da je važno da se to jedno od najvažnijih pitanja u Hrvatskoj, a to je pitanje razvoja djece u koju se svi kunu da su budućnost Hrvatske, na adekvatan način riješi, jer bez, kao što smo na početku rekli, uključivanja, ranog uključivanja djece u predškolski odgoj, nema puno boljih rezultata kasnije ni u školi, a ni kasnije u životu. I nama je to osnovna misao vodilja. Povećati šanse svakog djeteta za uspjeh, jer uspjeh svakog djeteta u Hrvatskoj znači i uspješniju Hrvatsku. I naravno, na kraju pridružit ću se još apelu, mislim da ga tako možemo i nazvati, naše kolegice Romane Nikolić. Mi kao Socijaldemokrati sutra ćemo prisustvovati na tom prosvjedu. Mislimo da je važno u ovom trenutku upozoriti na sve ove neujednačenosti, nelogičnosti i nepravdu u predškolskom odgoju. Tako da, evo, pozivam građane koji nas ovim putem prate i preko malih ekrana i putem društvenih mreža da se pridruže nam sutra na prosvjedu u 12.05. Hvala vam lijepo.